Ponovo se slikom vraćamo u Sarajevo. Evo kako su na okolnim izletištima građani obilježili 1. maj. Sarajevska izletišta poluprazna. Na izletištu Barice 1. maj je drugačiji nego ranijih godina. Nismo zatekli mnogo ljudi, a razloga za to je, kažu građani, mnogo. Prvenstveno politička situacija u našoj zemlji. Mahović Hamdija je penzionjer koji dugo pamti prvomajske praznike. Nikada, kaže on, situacija nije bila lošija i nikada manje građana nije bivalo u prirodi. Ovo je jadno 1. maj, kao nekad što su bili. Porodično, ovdje smo porodično sjedili, evo sad mi penzioneri samo izađemo. Nigdje malo porodica, vrlo malo ima. Tako sam razočaran da 1. maj nije ono što je nekad bio. Kakva je situacija u državi, sve se odražava na nas obični ljudi. Da li imaju na to utjecaj ove cijene koje su povećane? I tekako. Ali više je politička situacija. Ona je više zla nanila nego povećanje cijena. Normalno da utječe i povećanje cijena, ali ne toliko koliko je politička situacija. Ljudi su napeti. Ne znam kako da objasnim. Da je ovaj 1. maj nekako drugačiji od prethodnih, govori i činjenica da gotovo niko nije želio stati pred kamere. Ljudi su se povukli u svoje bliske krugove. Tačno je da je najbolji odmor bijeg u prirodu, ali kako to obično biva pred praznike, velike gužve zabilježene su na izlazu iz Sarajeva, jer većina građana odluči se prvomajske praznike provesti na moru.